Mlada teniserka Taja Kovačević iz Gradiške učestvovaće na najprestižnijem internacionalnom turniru za mlađe kategorije Little Mo koji se održava na Floridi. Takmičenje počinje 6. i trajaće do 11. decembra. Taj turnir je jedan od najvećih juniorskih turnira u Americi, to jest u cijelom svijetu. Tamo dolaze djeca iz država dalekih, iz raznih država i imaju, tamo su svi najbolji igrači. Iću tamo i pokušat ću da ostvarim rezultat za cijelu Gradišku, Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu da prikažem u najboljem svjetlu. Kako se ti osjećaš? Znaš da ideš 6. da ideš u staru Ameriku, kako se ti osjećaš? Pa osjećam se veoma sretno, baš sam uzbuđena. Naša Teja je dobila poziv od jedne velike korporacije i fondacije koja organizuje čuveni najveći turnir na svijetu za djecu tih godišta kao što je Teja 8, 9, 10, 11 godina. Dobila je poziv za učešće, to je zaista jedno najprestižnije takmičenje kao u seniorskom nekom pogonu kao Grand Slamovi. To su najveća takmičenja gdje dolazi preko 2000 djece, najboljih takmičara juniorskih, mlađih juniorskih takmičara na svijetu. Mi smo ponosni što je ona dobila poziv, nismo mi insistirali, mi smo čak mislili da odustanemo jer je to zaista skupa priča za jednu prosječnu porodicu iz ove države. Ova devetogodišnja djevojčica spremna je da na ovom takmičenju odmjeri snage sa najboljom djecom u tenisu iz cijelog svijeta. Ona naporno radi te je maksimalno posvećena svakodnevnim višečasovnim treninzima. Treniram 6 sati na dan i imam dva treninga. Čitava sezona je njoj prošla bez povreda. Uspjeli smo i u tom segmentu da napravimo jedno malo čudo jer je ona trenira već duži niz godina, već dobrih 4,5 godine trenira. Naša Teja trenira već 2 puta dnevno od neke 4. godine. Sad smo zadnjih 15 dana povodom tog turnira u Americi treniramo nekih 5,5 do 6 sati dnevno, 2 puta dnevno naravno. Baš se priprema, baš je spremna u svim mogućim segmentima i tehničkim i taktičkim u ovom godištu do 9 godina. Zaista bi trebalo da napravi dobar uspjeh. Prije odlaska u Sjedinjene Američke Države Teju očekuje turnir u Zagrebu. To će joj biti 40. ove godine, nakon kojeg će kolekcija njenih medalja sigurno biti uvećana. Pa ove godine Šibenik, to je tamo gdje sam osvojila biciklo, svjetsko prvenstvo u Umagu i turnir u Zagrebu do 12 godina što sam osvojila 2. mjesto. Ili ima neki protivnik protiv kojeg si igrala u toku ove godine onako da ti je bio najteži, da ti je bilo teško savladati, da je bio neki meč onako težak? Pa bio je na svjetskom prvenstvu, igrala sam sa jednom djevojčicom iz Ukrajine i igrala je baš dobro. Pokušala sam se truditi najbolje što mogu, ali nisam je uspjela savladati. Ima dosta tih jakih turnira na kojima je osvojila 1. mjesta. Moram izdvojiti, evo sad smo skoro bile na 12, do 12 godina takmičenja. Pobjedila je tu jednu prvu nositeljku, osvojila 2. mjesto. To je baš veliki uspjeh. U Banja Luci, TK Borac, Didako Kup, osvojili smo 12. državno prvenstvo BiH. Tako, ima dosta, puno baš turnira ove godine, je baš bilo uspješno, pogotovo u deseci u kojem nema prenca. Do 10 godina je ubjedljivo prva na tabeli. U Hrvatskoj također taj teniski savez, Zagrebački teniski savez gdje je prva isto na tabeli. Do 12 godina je uspjela doći na 6. mjesto na državnoj listi do 12 godina u BiH. Startom 1. januara će biti prva na listi i do 12 godina u BiH. I to je taj neki pretpostavljam put koji treba da ispratimo i da se potrudimo da tu ne pada i
mi smo zadovoljni kao porodica, grad treba da bude stvarno presrećan što ima ovakvu jednu priču, nadam se da se ni mi nećemo zaustaviti. Teja je apsolutno raspoložena za dalje napredovanje, za dalje rezultate, nadam se da će nas i grad isprati, i ministarstvo, i država, i prepoznaće oni svi, ovo je stvarno priča više kategorije. Ova talentovana djevojčica iz Gradiške odlična je učenica četvrtog razreda osnovne škole Vasa Čubrilović i tenisom se bavi od četvrte godine. Njena želja je da bude najbolja u ovom sportu. Ovaj turnir, sad što idem u Ameriku, mi je baš sam sretna što idem, što će moja porodica pomoći da savladam te svoje strahove i da budem u sljedećem budućem vremenu da budem svjetska prvakinja.